Bez spaljonice nema rješenja. Evo, evo, hvala. Ja tumačim i uvjeren sam da bez spaljonica neće biti fiksno rješenje otpada. Evo vidite, do nedavno je bilo isto dozvoljeno zakapanje otpada. Više nema toga. Europska unija je zabranila. I sad, kako to rješenje je djelomično rješenje iz jednog džepa u drugi. Toga trebamo biti svjesni. I sad ćemo tu, šta je nam, koliko će to, 250, 300 milijuna ćemo uložiti kao grad Varaždin. Ne? I za 10 godina, za 15 godina može biti. Šta je nam, možda i za 8. I Europska unija bude naredila da se ne može tako sanirati na taj način jedno spaljivnica. A to mnoge zemlje u Europi prakticiraju. Već im je naloženo, ne može se tako otpadom gospodariti. U jednu rupu, pa u drugu rupu, evo, svjedoci smo, nema više zakapanja. Nema. Evo, vidite, to je to. Polako, Željka, polako. Znam, ali kud? On će otpad biti bez spaljonice, nema rješenja. Evo, hvala.